naš je posao da izobrazujemo mlade ljude koji će moći slijediti taj trend, ali ne samo ga slijediti, već isto tako probijati granicu mogućnosti robotike. Mislim da robotika jako puno može donijeti hrvatskom razvoju i gospodarstvu, jer je to tehnologija koja će definitivno obilježiti svijet u sljedećih 10 do 20 godina. Dakle, to pitanje je praktički staro koliko i parni stroj. Dakle, od uvijek su ljudi razvijali strojeve, a danas robote, čiji je cilj da zamijene ljude na određenim radnim mjestima koja su opasna po život ili koja su imaju loše radne uvjete. Kratkoročno moguće da dođe do određenog gubitka radnih mjesta, ali ako pogledamo recimo danas Japan i Njemačka, koji imaju najmanje stope za nezaposlenost na svijetu, a imaju zapravo najveću gustoću robota po radnoj snazi. Filmska industrija prati određene trendove i onda u biti ide za tim, što je već senzacionalnije, da onda film ispadne što atraktivniji, a sad da li određenu komponentu društvenu pokušava kroz to prikazati, to sad teško reći. Najviše smo ponosni u svom radu zapravo na mlade ljude koje uspijevamo kroz različite projekte zapošljavati, koji onda sebe profiliraju kroz doktorate i onda kasnije odlaze ili u industriju ili ostaju na faksu i dalje smatramo da doprinose hrvatskom društvu.